nema straha od nestašice vode za razliku od Istre, gdje su već uvedene mjere redukcije. Područje istočne Slavonije nema takvih problema. I to sve zahvaljujući regionalnom vodovodu. Gužve i na Bajakovu, kilometarske kolone na izlazu iz Hrvatske i do nekoliko sati čekanja za stanovnike istočnih zemalja na povratku kući s rada u inozemstvu. Dani kruha na Mašinom stanu u Županji iz udruge stanara Džera oživljavaju običaje, pa tako i pečenje kruha na tradicionalan način. Zahvaljujući regionalnom vodovodu, područje naše županije ne treba brinuti hoće li i naš kraj zahvatiti redukcija. Zalihe vode redovito se mjere i sigurno je kako do jeseni ima dovoljno vode za distribuciju. Ipak to ne znači kako svi ne trebamo biti pažljiviji u ovo vrijeme kako bi sustav i dalje besprijekorno funkcionirao. Suša koja već drugu godinu za redom čini značajnu štetu poljoprivrednicima, ove godine određenim krajevima Hrvatske pod upitnik stavila i redovnu vodoopskrbu. Za razliku od Istre, gdje su već uvedene mjere redukcije, područje istočne Slavonije nema takvih problema. Za sada nemamo problema, sve je u rangu kao prošle godine, međutim je sad vidljivo da su ove suše dosta toga poremetile. Evo imate primjer, prošle godine ta suša bila duga, isto tako i ova, tako da znači ništa se rezerve nisu vode popunjavale. Međutim, vidljivo je iz ovog našeg načina pripreme i rada da je regionalni vodovod u stvari bio pun pogodak. Upravo u ovakvim situacijama pokazuju se sve prednosti izgradnje regionalnog vodovoda koji i u kritičnim vremenima predstavlja jamstvo sigurne vodoopskrbe. Evo sad vidimo znači na svim tim dionicama kojima govorimo, znači Sikirevaca do Vinkovaca, naselja koja smo sad na tom potezu priključili, da imaju u ovom trenutku dovoljnu količinu kvalitetne zdrave pitke vode. Vinkovci, Županja i Otok s okolnim općinama, što uključuje ukupno 25 distributivnih područja i 550 km vodovodne mreže, tijekom čitavog ljeta ne trebaju brinuti. Međutim, to ne znači da se ne treba pridržavati određenih uputa. Ljude ponovo apeliram da ovim trenucima smanje ovu potrošnju, znači pogotovo da izbjegavamo to zalijevanje, te neke stvari koje stvarno nisu neophodne, pranje automobila, ne znam, te pogotovo u špici kad je potrošnja velika, možemo izgurati do jeseni kada će se znači smanjiti potreba za količinama vode. Kako bi se svi gubici sveli na minimum, Vinkovački vodovod sve građevinske radove iskorištava za zamjenu dotrajalih cijevi. Upravo tako nešto učinjeno je tijekom izgradnje kružnog toka pored stadiona u Vinkovcima. U općinama u kojima ima određenih problema, a tu su Vrbanja, Nuštar i Privlaka, sve se radi kako bi se i ti nedostaci uklonili. Ovi danas smo njih kandidirali, očekujemo potpisivanje ugovora, raspisanje natječaja za 5 milijuna kuna sanacije vodovodne mreže u Vrbanji. Kako je u najavi skorašnje priključenje na regionalni vodovod, manji problemi u Nuštru i Privlaci također će biti stvar prošlosti. Jaka i dugotrajna suša ovim je putem pokazala još jednu surovu hrvatsku stvarnost. Istina je da smo bogati pitkom vodom, no očito je kako ona nije ravnomjerno raspoređena. Umrežavanjem Hrvatske u regionalne vodovode poput našeg i taj paradoks i popratni problemi koji idu uz njega trebao bi nestati. A kada će nestati problemi s ljetnim gužvama na cestama, pitanje je na koje danas zasigurno nitko nije imao odgovor. Promet je pojačan na većini hrvatskih prometnica, a strpljenja trebaju imati osobito oni koji putuju na more ili s mora. Druga polovica srpnja i početak kolovoza udarni su vikendi i na graničnim prijelazima koji vode prema istočnoevropskim zemljama. Nekoliko tisuća vozila dnevno, kilometarske kolone, ono je što je neizbježno i na graničnom prijelazu Bajakovo. Ljeto na Bajakovu uvijek isto, više manje isti putnici i jednako duge kolone kada je riječ o izlasku iz Hrvatske. Trenutno jeste pojačan promet na izlaz iz Republike Hrvatske. Imamo negdje kolonu oko 3-4 km. Čeka se negdje oko sat i pol do 2 sata maksimalno na izlazu. Godišnji odmori prilika su brojnim stanovnicima iz istočnih zemalja za povratak kući nakon rada u inozemstvu. Desetak i više sati vožnje, kao i stajanje po dodatnih nekoliko sati na graničnim prijelazima, sastavni su dio tog putovanja. Najveća gužva ovdje već skoro 2 sata čekam. Do Makedonije. Jel već postoji malo nervoza zbog... Pa normalno je, ama vrućina puna je zato. Ali klima radi? Klima radi, ama ne pomaga ništa. 2 sati. I
Kako podnosite ovu vrućinu, kako se snalazite? Dobro, sve je dobro, samo sat vremena. Pa nije dugo u odnosu na ostalo? Pa kako nije na ova vrućina? Klima upaljena? Ne, šparamo. Dve sata. Al vruće? Dosta. Za ovakve situacije hrvatska policija je više nego dobro pripremljena. Redovito se patrolira, ali i provode druge potrebne radnje. Tako se u slučaju dolaska kolone sve do naplatnih kućica, što je nekih 7 do 8 km, vozači preusmjeravaju prema tovarniku. Tamo ipak nije toliko frekventno, nema toliko gužve, onda ih usmjeravamo na graži prast tovarnik. Iako je dovoljan broj graničnih policajaca, na Bajakovu ne mogu biti otvoreni svi granični prolazi. Ne zato što ih ne želimo otvoriti, nego iz razloga što Srbija u određenom trenutku ne može primiti toliko velik broj automobila, stoga i nema potrebe otvaranja svih prolaza. Čekanje u koloni pod jakim suncem i visokim temperaturama ne pobuđuju svima shvaćanje problema. Zašto se čeka toliko vremena, ja ne znam. Kažu da je na srpskoj strani granice, da je tamo... Ne, točno, lažite, 20 se krivi. Ja mislim da je na ova dva mjesta gužba, a? Znači vi odavlje mislite da nije problem u srpskoj strani granice nego u Hrvatskoj? Problem je da dve te strane. I dve strane. Na dve strane je problem, u Evropi samo nova strana. Znači nema u Evropu ovaj. Nema, vaka nema, kako u Evropi će vlezi tuka. Bilo je onih koji nisu htjeli čekati, te su odlučili zaobići kolonu. Nije im se isplatilo, vraćeni su na kraj kolone. Da bi izbjegli novih nekoliko sati čekanja, svih 20 vozača koji su to pokušali tijekom našeg snimanja, pravdali su se smrću bliske rodbine. Nije prošlo nikome. A naravno, očekuje se da će biti još takvih pokušaja, s obzirom da vikend još traje. U dane vikenda, ovako kada nam je gužva, imamo negdje oko 30.000 osoba dnevno da nam izađu iz Republike Hrvatske. To je negdje, znači imamo negdje oko 5.600. Zavisi kako znači osobnih vozila. Tako je u prvih 27 dana ovog mjeseca preko Bajakova prošlo više od 650.000 osoba. Dan ili noć tijekom vikenda gužve su jednako velike, dok je situacija nešto podnošljivija tijekom tjedna. S obzirom kako je prošlo dosta vremena od prvih većih gužvi, već za tjedan dana zaočekivati je veći broj ulaza uvjetovan povratkom s godišnjih odmora. Na putu prema Bajakovu naša ekipa na autocesti zabilježila je i jednu prometnu nesreću, na sreću samo s materijalnom štetom. Osim što ćemo ovu priliku iskoristiti i vozače još jedanput pozvati na dodatan oprez u ovom ljetnom razdoblju velikih gužvi i visokih temperatura, u pregledu ostalih vijesti donosimo i kratak osvrt koji je kolega Hrvoje Niče pripremio na ono što se moglo vidjeti na mjestu nesreće. Jedan od putnika, naime, koji su se zaustavili ugledavši nesreću, uz dužno poštovanje činjenici da je htio pomoći vozaču, bio je najblaže rečeno neprimjereno odjeven. Pred nama je 5. kolovoz za Dan domovinske zahvalnosti. Po starom hrvatskom medijskom običaju, umjesto da je naglasak na najvećoj pobjedi hrvatskog naroda, većina medija će taj dan po čavoglavama tražiti osobe s istaknutim ustaškim obilježjima i zgražavati se nad činjenicom kako još uvijek ima osoba koje su sklone toj ideologiji. Međutim, danas se na drugom kraju Hrvatske, na dionici autoceste Županja Lipovac, sasvim nesmetano voze pa i šetaju osobe s obilježjima četničkog vojvode Draže Mihajlovića. Javno istica i veličanje četništva, što je svakako majica slikom ovog zločinca, u Hrvatskoj je i dalje kažnjivo, no upitno je koliko je i provedivo. Tijekom jučerašnjeg dana na autocesti A3 kod Županje i Lipovca zatečena su i uhićena dvojica stranih državljana, i to jedan Sirijac i jedan Srbin. Provedenim kriminalističkim istraživanjem utvrđeno je da su nezakonito prešli državnu granicu, zbog čega je doneseno rješenje o protjerivanju iz Hrvatske, određena zabrana ulaska i boravka u Hrvatskoj, te je pokrenut postupak readmisije u Srbiju prema državljaninu Republike Sirije, dok je državljanin Srbije prisilno udaljen u Srbiju. I građani iz područja Vinkovaca i Županje noća su osjetili, a neki se i uznemirili zbog potresa koji su u 1 sat i 12 minuta zabilježili seizmografi seizmološke službe Republike Hrvatske. Riječ je o jakom potresu s epicentrom oko 10 km sjeveroistočno od Zenice u susjednoj Bosni i Hercegovini. Magnituda potresa je iznosila 4,7 stupnjeva prema Richterovoj ljestvici. Zemlja se tresla nekoliko puta, uslijedila su još dva potresa, a podrhtavanje tla osjetilo se i u Vukovarsko-srijemskoj županiji.
A podrhtavanje bi na jesen moglo osjetiti i tržište nekretnina. S obzirom na gospodarsku situaciju, u zemlji stručnjaci ocjenjuju da će na jesen cijena nekretnina dodatno pasti. Cijena nekretnina na godišnjoj razini pala je za oko 3%. Prema nekim podacima objavljenim početkom srpnja u lipnju ove godine, tražene cijene nekretnina u prosjeku su ostvarile pad za 2,6% u odnosu na isti mjesec 2011. godine. I prošle i ove godine podaci o broju nezaposlenih poražavajući su, no ipak ima i onih koji na posao ne moraju čekati. Najtraženiji su farmaceuti, informatičari, profesori, komercijalisti, kuhari i konobari. U borbi za što bolje radno mjesto važne su i dodatne vještine koje budući radnici moraju imati. Jedna obavijest poljoprivrednicima, akcija Prateći list za Vukovarsko-srijemsku županiju provešće se u kolovozu i to 1. kolovoza u Boboti i Bogdanovcima, 3. u Iloku i Tompojevcima, u Tovarniku i Mikluševcima 6. 8. u Drenovcima i Bošnjacima 10. kolovoza te 20. u Komletincima i Ivankovu. Predavanje iskorištene ambalaže od sredstava za zaštitu bilja je obavezno za sve poljoprivredne proizvođače. Za detalje poljoprivrednici se mogu obratiti najbližem uredu poljoprivredno savjetovanje. Dodavne službe. U okviru županskog ljeta 2012. zanimljive sadržaje ponudila je i županska udruga stanara Džeram. Jutro je na Mašinom stanu bilo rezervirano za pečenje kruha i ostalih proizvoda od tijesta. I to na tradicionalan način. Dakako, kao i nekad, stari Šokci ni članovi udruge koji su ovo druženje postarinski organizirali, nisu propustili pripremiti i mesne delicije. Sve s ciljem prisjećanja na stara vremena da se pokaže mlađima kako se to nekada radilo. Članice i članovi udruge od ranog su jutra pripremali slavonske poslastice. S naše u nošnjama mjesile su tijesto za kruh, različite pogače, lepinje i kiflice, dok je muški dio pripremao mesne delicije i vanjsku peć, zbog koje kažu kruh i bude tako fin. Ništa bez spretnih ruku i starih načina pripreme. Najprije se naveče stavi kvas, a ujutro se stavi germa, brašno, voda, sol i mjesi se kruh. Je li ovaj kruh zdraviji nego ovi današnji? Pa ja mislim da jeste, samo se slabo pravi. Ako hoćeš točno da znaš, onda uzmeš perce od guske ili od patke pa baciš. Ako u zraku izgori, onda je dobra temperatura za kruh. Tako se to i prije radilo? To i prije radilo. Ja sam zapamtio od moje mame kako je ona to radila. Danas je evo ovdje pečenje kruha i drugih proizvoda od tijesta, ali ništa ne prolazi bez čorbanca. Pa naravno, evo mi Slavonci i stanari obavezno ovako se družimo uz naš domaći kruh, uz lepinje domaće i naravno uz čorbanac koji je neizbježan. Na druženje na Mašinom stanu pozvani su bili svi, a nisu ga propustili ni najstariji članovi udruge, ni najmlađi. Cilj je, kažu, provjeriti kakvo je novo brašno, ali županjce i sve goste podsjetiti kako se nekada pripremao i pekao kruh i druga hrana na stanu, te što je sve bilo potrebno da bi objed Šokcima u ljetnim vrućinama bio ukusan. Neke stvari ne moraju naučiti, ali da se barem na neki način sjete kako je to nekada bilo. Dani kruha i dani čubarijade, tako da bi skupili naše članove da možemo prirediti. Pošto je tradicija, kaže, kad bude žetva, vršidba, da onda bude i novo brašno, da bi mogli napraviti, da vidimo šta ćemo cele godine jesti. A čini se da su posjetitelji očekivali jako dobro brašno i još bolje proizvode, jer taman kad su prve lepinje bile gotove, Mašin stan se počeo puniti županjcima i njihovim gostima. A pune se svakoga petka oko 17 sati i prostorije Vinkovačke udruge Škrinjica. Ovog ljeta za sve zaljubljenike u rukotvorine i domaće proizvode osmišljene su zanimljive aktivnosti. Nakon prigodnih blagdanskih radionica i izložbi ručnog rada, ukrasa i nakita, ovoga puta polaznice imaju prilike naučiti kako proizvesti uvijek potreban proizvod, sapun i to domaći. Vruće ljetne dane polaznice radionice mogle bi iskoristiti u proizvodnji maštovitih, okougodnih i zdravih domaćih sapuna, barem one koje su svladale tehniku izrade. Uz glicerinsku bazu, kalupe i, kako kaže voditelj radionice, male tajne proizvodnje, najvažnije je uključiti maštu. Različite boje, oblici, arome, a radi se čak i s motivima sa salveta. Izrada samog sapuna nije zahtjevna pretjerano, dovoljno je malo mašte, malo novaca i
To je to. Htjeli smo uvesti nešto novo, nešto drugačije i evo skratiti ove vruće ljetne dane, jednostavno ne kukati na vrućinu i na krizu i evo napraviti ono što možemo napraviti. Prednosti domaćeg sapuna su svakako manje kemikalija, ali i mnoštvo oblika te aroma eteričnih ulja. Lubenica, limun, cvjetni mirisi, samo su neki od njih. Svatko izrađuje sapun po svom ukusu. 7, 8, 9, 10, 11. Uručeni. Bude jači miris. Nakon ove u pripremi su i druge radionice koje će krenuti sredinom kolovoza. Radionicu tičino mase i radionicu izrade slika od slame. Svakoj radionici prosječno nazoči 10 do 15 polaznika. Svi zainteresirani mogu se javiti u Udrugu Škrinjica jer osim što popune svoje vrijeme druženjem, polaznici uvijek nešto novo nauče. I stigli smo do kraja dnevnika. Hvala što ste večeras bili s nama. Ugodna vam večer i nastavak vikenda uz program Vinkovačke televizije.